Pozdrav, ovdje je Spektor Matija i danas pred nama imamo ovu prednu crnu BMW seriju 3. Oznaka je 316 dizel, 2012. godište i unutra nam se nalazi 2.0 dizelski motor sa snagom od 85 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju i nemamo nekih većih oštećenja niti tragova udbina na karoseriji. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači 750 mikrona je tvornički lak. Dopreme izvana istaknuo bi vam, imamo prednja ksenon svjetla, zatim prednje maglenke te ove lijepe alufelge. Od ostraga imamo stražnja LED svjetla i stražnje parking senzore. Isto tako kao i za očekivati za jednu limuzinu, auto je veoma prostran. Evo, sad ću vam pokazati da se uvjerite i sami koliko zapravo prostora ima. A ovdje ispod nam se nalazi kit za krpanje guma. I naravno, stražnja klupa je preklopna. No prije toga, demonstrirao bih vam, imamo ovdje rason za ruke. I naravno, evo, cup holdere. Evo, ovako se preklopi klupa i dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo ga, auto radi bez problema, nemamo nikakvih grešaka, to smo isto tako dokazali s uređajem za dijagnostiku koji nam je pokazao da je dijagnostika sve u redu, znači nema grešaka. Auto ima prođenih samo 111.677 km. Od opreme iznutra istaknuo imamo sve podizače prozora na struju, isto tako i vanjska ogledala na struju. Zatim imamo ovdje, možemo se spojiti s mobilnim uređajem. Ima isto tako i AUX, znači imamo Bluetooth i AUX. Zatim imamo automatsku klimu te grijanje prednjih sjedala. Ovdje nas nalazi USB priključak. Ovdje dolje. I to bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju koju dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!